Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Svjedoci smo kako posljednjih godina najveći projekti koji se provode na području Karlovca i Karlovačke županije su financirani upravo europskim novcem. Od komunalnih pa do socijalnih projekata svi oni malo pomalo mijenjaju živote građana. Od 20. do 30. studenog provode se dani otvorenih vrata EU projekata. Tim povodom u studio su nam stigli županica Karlovačke županije, gospođa Martina Furdehedin, gradonačelnik Karlovca Damir Mandić, generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković i zamjenik ravnatelja Regionalne razvojne agencije Krunoslav Kralj. Dobrodošli. Dobro večer. Evo, županice, za početak spomenuli smo kako EU projekti mijenjaju živote građana. Gdje smo mi tu u Karlovačkoj županiji? Ili živimo bolje nego što bi živjeli da nismo u Europskoj uniji? Kako ste zadovoljni sa projektima koji se provode i što bi bilo da svega toga nema? Pa, iza nas je jedno već financijsko razdoblje kada smo mi članica Europske unije od 2013. godine i ja sam sigurna da živimo bolje zato što smo iskoristili europska sredstva. U brojkama se pod hipotezom, hipotetikom da nismo, ne bi se upuštala u to, ali sam sigurna da mnoge projekte koji trebaju nama i našim građanima ne bismo tako kvalitetno i tako brzo realizirali da nije bilo europskih sredstava. Dakle, one su zasigurno utjecale na kvalitetu života, infrastrukturnu opremljenost, ali i pojedine društvene projekte koji su nam omogućili da i tu infrastrukturu i društveni život obogatimo i naravno da iniciramo gospodarski razvoj našeg područja. Europska sredstva ne koristi samo javni sektor, dakle tu je i županija, gradovi i općine, međutim i naši privatnici. Tako da je mnogima u njihovim investicijskim ciklusima pomogao europski novac. U svemu tome, znači provođenju projekata i da dođemo do nečeg konkretnog, koliko je bitna suradnja sa drugim gradovima, vi ispred županije morate komunicirati i sa gradovima i sa općinama, načelnicima, gradonačelnicima, kako ste zadovoljni s tom suradnjom i koliko je ona bitna? Pa suradnja je jedna od, neću reći od nametnutih, ali od načela upravo Europske zajednice koja je utemeljena na međusobnoj suradnji. Pogotovo pomoći oni koji su razvijeni prema onima koji to nisu. Iza nas je nekoliko projekata koji su upravo realizirani tako kvalitetno jer su i bili plod jedne zajedničke suradnje. Evo, netom završeni projekt je Susret s rijekom koji je ujedinio gradove Karlovac, Ogulin i Ozalj i naše tri prekrasne rijeke u našoj županiji, gdje je turistička infrastruktura i zaštićeno područje Natura 2000-te zadobila jednu novu vrijednost i učinila i prostor Ogulina i Ozlja, a posebno evo i Karlovca, jednim novim sadržajem i ugodnim za korištenje i boravak. Desna obala naše Korane je sada uz ranije realiziranu akvatiku koja je iskorištena, znači ona je realizirana sredstvima onog predfinancijskog razdoblja 7-13. gdje smo mi bili jedni od pionira upravo korištenja europskih sredstava i ova šetnica je jedan biser koji je jedna nova vrijednost ponude grada Karlovca i Karlovačke županije. Spomenuli smo kako EU fondovi mijenjaju živote građana na razini županije. Što je s gradom Karlovcem? Kako su EU fondovi, odnosno svi ovi EU projekti koje smo napravili, promijenili lice grada? Pa dobro, mislim da ovo pitanje vezano uz EU sredstva dobro imati na umu da kad govorimo o EU sredstvima, onda ne govorimo samo, odnosno na neki način u prvi plan se izvuku ti neki veliki infrastrukturni projekti, ali puno projekata u Karlovcu pa i šire u stvari su oni soft projekti koji su vezani u stvari za stvarni svakodnevni život. Gdje konkretno kad govorimo o gradu Karlovcu, tu možemo govoriti o školskoj prehrani, možemo govoriti o pomoćnicima u nastavi, možemo govoriti u konačnici i o poslijepodnevnom radu vrtića, ali gdje smo mi završili u gradu Karlovcu dvogodišnji projekt, sad kreće novi, gdje zaista ta sredstva koja su povučena iz određenih EU fondova, odnosno iz tih niša koje su na raspolaganju, stvarno nisu velika neka infrastruktura, ali utječu na svakodnevni život. S druge strane, ne znam što se tiče grada Karlovca, moramo imati na umu da smo mi sad uhvatili taj jedan ritam, da to tako kažem, gdje ćemo EU sredstvima u stvari riješiti one probleme infrastrukturne koji nas muče već desetljećima, to je što ja stalno naglašavam, te rekonstrukcije, jel' pa jesu to vrelovodi, jel' to vodoopskrba,
kanalizacija, odnosno konkretno u ovom slučaju ono čemu se najviše i nadamo je rekonstrukcija Zvijezde, gdje gradski novac sa europskim novcem će u biti dovesti do tog popločavanja Radićeve, slikovito rečeno. Tako da bez tog europskog novca mi u Karlovcu sigurno ne bi rješavali i te neke komunalne probleme. Koliko ste zadovoljni sa izvlačenjem sredstava iz Europske unije? Jel se mogu tu više? Pa, valja imati na umu da europski novac je jako spor novac i da bi došli do tog novca zaista moramo proći silne procedure, silne provjere. Više je tu tijela koja u konačnici odobravaju projekte. Ne mogu reći da mi u gradu Karlovcu ne možemo biti zadovoljni. Naravno da uvijek postoji na jedan element jer nešto moglo bolje, uvijek je moglo bolje, ali ako bih radio paralelu, mi sigurno ne bi poduzetničku zonu Gornje Mekuše napravili da nije bilo europskog novca, ne bi napravili vrtić u Mahičnu da nije bilo europskog novca, ne bi obnovili energetski sve javne zgrade u stvari. Tako da mislim da tu generalno možemo biti zadovoljni. Jedan od velikih projekata od kojeg će građani itekako imati koristi je aglomeracija. Pa za početak pogledajmo video sa terena. Dakle, gradnjom kroz projekt aglomeracije Karlovac-Duga Resa će biti izgrađeno novih 70 km javnog sustava odvodnje, 56 km javnog sustava vodoopskrbe, unutar toga će biti izgrađeno i 27 crpnih stanica i uređaj za solarno sušenje mulja koji će uvelike smanjiti troškove na odlaganju i pripremi mulja za zbrinjavanje. U istom obuhvatu projekta će zapravo biti zahvaćene 2600 građevina, odnosno 2600 stambenih jedinica koje će dobiti novu uslugu, odnosno ili će širenjem usluge biti osiguran nova usluga zbrinjavanja otpadnih voda ili će građani dobiti nove priključke vode sa stabilnijom vodoopskrbnom isporukom i distribucijom. I to će uvelike poboljšati uslugu koju im vodovod i kanalizacija kao tvrtka mogu priuštiti. Projekt aglomeracije Karlovac-Duga Resa je projekt od iznimnog značaja za stanovništvo koji je trenutno u fazi realizacije i početka radova. Iza nas se nalazi jedno od gradilišta sa ukupnog područja, dakle administrativna područja koja su obuhvaćena ovim projektom je područje grada Karlovca, Duge Rese i općine Barilović. Moramo se sjetiti i prethodnog razdoblja ulaganja ispred pristupnih fondova preko programa ISPA, gdje je već infrastruktura pripremana za ovu fazu, gdje su građeni kolektorski sustavi i uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. Projecirano projekt aglomeracije Karlovac-Duga Resa na području grada Karlovca, nazvan Karlovac 2, je nastavak tog dobro utabanog puta u korištenju i realizaciji projekata preko europskih fondova. I temelj tog financiranja je išao kroz kohezijsku politiku, kroz više programskih razdoblja. Tako se možemo osjetiti da je priprema ovog projekta išla kroz programsko razdoblje 2007-2013. Kojim je osigurana izrada projektne i studijske dokumentacije, što je bilo od iznimnog značaja da se na vrijeme pripremimo za provedbu i realizaciju tog projekta. Sada smo u razdoblju 14-20 gdje je program kohezije i konkurentnosti osigurao provedbu ovog projekta i to je donijelo iznimni značaj gradu i vodovodu i kanalizaciji Karlovac da osigura ovako značajna sredstva koja su na razini gradskog proračuna čak i nešto iznad. Dakle, radi se o vrijednosti investicije iznad 400 miliona kuna koje bi bilo iznimno teško realizirati bez potpore Europe i zapravo danas iza nas vrlo vjerojatno ne bi vidjeli ove radove i strojeve jer bi bilo nemoguće osigurati ovoliko veliki obuhvat projekta. Ja sam stanujem gore na ulici Braće Gojak. Mi praktički što se tiče kanalizacije i vode nismo takvih problema imali jer smo bili priključeni za kanalizaciju, samo što ta naša kanalizacija nije išla u kolektor nego išla u Grabe, odnosno u Potoksajevac, pa direktno za Koranu. Znači nije to bilo kanalizacija da je to prava kanalizacija, nego jednostavno smo, znači, dalje bilo je tu po cesti i svuda. Ovo što se sad dešava, ovo će stvarno riješiti i naš problem ovoga zagađivanja Korane, a i
Mi ćemo, nadam se da će nam biti puno, puno svima bolje. Prikopčat ćemo se na kanalizaciju, neću više imati brigu gdje ću sa, ajmo reći, otpadnim fekalnim vodama. Znači, neću morati više zvati, čekati kamion da mi dođe. A druga stvar, ja mislim da će se riješiti pojedine ove, kako se kaže, oborinske vode. Znači, neće stajati vjerojatno na cesti ni ništa. A u budućnosti, pošto je to sad krenulo, ja se nadam da će konačno i nogostup na Sajevcu krenuti, jer su čekali da se izvrše ti radovi. Tako da dvostruko dobivamo. Gradonačelniče, vidjeli ste video sa terena, mišljenje naših sumještana. Koja područja su obuhvaćena aglomeracijom i koji je vama bio cilj? Što se želi postići sa ovim projektom? Pa dobro, kad govorimo o aglomeraciji, aglomeracija Karlovac Duga Resa nije samo aglomeracija koja se radi na našem području. O tome će više direktor Hrvatskih voda, ja vjerujem, reći. Cijela Hrvatska je u tom jednom procesu izgradnje kanalizacije, odnosno rekonstrukcije kanalizacije vodoopskrbe. Grad Karlovac, to je ono što sam rekao, da je europski novac nekako spor novac i mi smo zaista zahvaljujući Hrvatskim vodama i ministarstvu uspjeli naš projekt u konačnici dovesti do ovog trenutka da krenu radovi. Slikovito rečeno, mi imamo situaciju da od centra grada 7 minuta automobilom imamo područje gdje nema kanalizacije, to je recimo Drežnik dolje pa prema Hrnetiću. Znači, Drežnik Hrnetić, ovdje imamo, vidjeli smo Turanj, znači područje Turnja, Gornjeg Mekušja, Kamenskog. Spomenuo sam Zvijezdu, znači rekonstrukcija. Govorimo o Maloj Švarči, govorimo o Donjoj Švarči, Gornjoj Švarči, Jamadolu. Znači, to su područja koja su obuhvaćena ovim projektom. Osim izmjene, odnosno izgradnje kanalizacijske mreže i vodoopskrbne mreže, grad Karlovac je tu sa svojih 100 milijuna kuna sa projektima obnove kolnika, oborinske odvodnje, izgradnjom jednog dijela nogostupa i javne rasvjete. Tako da komunalni standard će se definitivno podići. Ono što je bitno ovdje, jedan od građana je rekao, jako važno je da se svi gdje prođe kanalizacija, da se spoje na tu kanalizaciju. Očekujem da će to isto biti izazovno, ali vjerujem da ćemo to odraditi. Gospodine Đuroković, Hrvatske vode su isto uključene u projekt. Kako vi gledate na sve ovo skupa, koji je značaj ovog projekta iz vaše perspektive za budućnost svih građana? Pa znači, uspješnost Republike Hrvatske u povlačenju bespovratnih europskih sredstava, ali korist za naše građane, dobit će infrastrukturu 21. stoljeća, ono što svima treba. Na neki način, evo, i samog projekta aglomeracije Karlovac, smanjit će se gubici u mreži, imat ćemo više od 11.000 novih priključaka, povećat ćemo na više od 85% priključenost na sustave odvodnje, znači čistije naše sve četiri rijeke u gradu Karlovcu, cilj nam je doći i preći na kraju 90%, jer je po EU pravilima smatra za aglomeracija rješena ako imate više od 90% priključenosti i odgovarajući stupanj pročišćavanja otpadnih voda. Grad Karlovac će biti tome jako blizu. Znači, evo, na ukupno dodijeljenih 60 projekata na razini Republike Hrvatske, to vam s PDV-om iznosi ukupno 25 milijardi kuna. 20 milijardi kuna je prihvatljivog troška, od čega je 14 milijardi bespovratnih EU sredstava. I sad, kad bi samo sagledali samo grad Karlovac, imamo naravno aglomeraciju, imamo i ono što znamo da treba činiti za potrebe obrane od poplava. Obrana od poplava za karlovačko područje će iznositi negdje 1.070.000.000 kuna sadašnje najnovije procjene, koje ide, evo, i prema odobrenju Vlade Republike Hrvatske. Više od 400 milijuna kuna je ovo područje aglomeracije, znači, evo, govorimo o 1.500.000.000. Tih sredstava, od kojih je sigurno će biti više od 1.000.000.000 iz europskih fondova, teško bi ih našli ili od naših građana ili ih stvorili. Znači, itekako se isplati dobro koordinirati sa županijom, sa gradom, sa ministarstvom, resornim, sa upravljačkim tijelom, evo i s nama Hrvatskim vodama, i na ponos svih nas realizirati projekte. I evo, ako mogu dodati samo, kako je zamah uistinu aglomeracije u Republici Hrvatskoj, čemu pomaže i ovo područje Karlovca i Duge Rese, samo u ovoj godini imat ćemo realizaciju od 2,8 milijardi kuna na aglomeracijama, a neto priljev bespovratnih sredstava bit će 2 milijarde kuna iz europskih fondova. Ne znam kad bismo izgradili te silne sustave, a da nema europskog novca.
Gospodine Mandiću, ako se vratimo malo u prošlost, prvi veliki komunalni projekt financiran iz EU sredstava je pročišćivač otpadnih voda. Je li taj projekt postavio temelje za neke druge projekte koji ste kasnije radili? Pa da, upravo o tome i govorimo. Znači, kad govorimo o podizanju standarda, direktor je spomenuo uvjete komunalni standard 21. stoljeća, točno, znači danas mi ne bi radili ovo, ne bi se aglomeracija radila na ovom nivou da ne postoji pročistač otpadnih voda, jel? Tako da to je sve u stvari jedan slijed, naravno da ekološki dio, znači zaštite naših rijeka, možemo govoriti da od našeg pročistača možda najviše koristi imaju nizvodno od Karlovca, ali to je opet jedan standard koji je vezan za Republiku Hrvatsku, tako da u tom kontekstu sva ova ulaganja u konačnici su dugoročna ulaganja, jel? U stvari ulaganja za budućnost, kako god okrenemo, tako da tu negdje, i opet se vraćamo na evropski novac, i taj pročistač je izrađen evropskim novcem, i ovo je sad evropski novac, valja osvijestiti svima nama u Hrvatskoj, odnosno i u Karlovcu, da bez tog evropskog novca ne bismo ovom brzinom i u ovom obimu realizirali ovaj projekt. Možemo reći da je on jednim dijelom udario i temelje akvatici, pa pogledajmo sada video koji donosimo iz akvatike i šetnice susret s rijekom. Akvatika je projekt koji je nastao 2016. godine. Napravio ga je grad Karlovac u suradnji sa svojim projektnim partnerima, Gradski muzej Karlovac, Hrvatski veterinarski institut, Hrvatski institut za biološku raznolikost i udruga EkoPan. Projekt je financiran potpuno iz Fonda za regionalni razvoj. 36,7 milijuna kuna financirano je za izgradnju ovog jedinstvenog mjesta, upravo kako bi se razvio turizam na području grada Karlovca i Karlovačke županije. Ideja osnutka slatkovodnog akvarija nametnula se upravo kako bismo valorizirali tu baštinu prirodnu koju Karlovac ima sa svoje četiri rijeke, kako bi priča sa negativnih tema obrane od poplava, ugroženosti grada od poplava i slično skrenula na pozitivne priče o tome što naše četiri rijeke imaju, koji je to život koji živi u njima, što je ono što je vrijedno sačuvati za buduće generacije i kako bismo kroz tu priču privukli posjetitelje u grad Karlovac. Tako je nastao ovaj jedinstveni turistički projekt koji je u 5 godina privukao 320 tisuća posjetitelja, što je zaista ogromna brojka za grad Karlovac koji nije primarno turistička destinacija. I upravo je taj broj posjetitelja koji je posjetio akvatiku, a većina njih su došli u Karlovac iz drugih gradova Hrvatske, ali i inozemstva kao strani turisti koji borave u našem gradu, donio i gospodarsku korist samim građanima grada Karlovca. Naravno, projekt nije samoodrživ, vrlo je teško biti uspješna turistička priča koja se može samostalno financirati u gradu Karlovcu. Naime, ovakvi objekti u turističkim razvijenim destinacijama privlače puno veći broj posjetitelja i mogu se onda samostalno financirati. Upravo ta odgovornost koja nam dolazi iz korištenja proračunskog novca grada Karlovca, obaveza je da građanima našeg grada vratimo tu investiciju kroz razvoj gospodarstva, kroz organizaciju različitih kulturnih manifestacija, kroz edukaciju našeg stanovništva i upravo ono što je najvrijednije, zalog za budućnost očuvanja naše prirodne baštine budućim generacijama. Ja sam tu blizu, pa sam svaki dan ovdje, ja se šećem, ova šetica je bogom dana tu. A i ovaj slatkovodni bazen je u stvari isto pun pogodak, jer tu se skuplja dosta ljudi iz okolice Karlovca, Zagreba, Jastrebarskog, Draganića i tako dalje. Mislim da je to jedan dobar potez grada Karlovca, da ljudi imaju gdje otići, imaju gdje proći, imaju što vidjeti. I mislim, super je. Došli iz Zagreba, sviđa nam se jako. Lijepo, neobično, obično si idu negdje na neka druga mjesta, gledaju morske ribe ili akvarije posjećuju na moru. Ovdje je zgodno zato što je riječna riba, riječna flora i fauna. Zanimljivo. Pa odlično, zato sam i došao tu. Nikad mi ne bi to ni palo na pamet da ovdje dođem se šetati, da nije ovako uređeno.
Gospodine Mandiću, vidjeli smo da su Karlovčani i posjetitelji iz drugih gradova zadovoljni akvatikom, zadovoljni su sa šetnicom. Ste vi ispred grada zadovoljni s ovim projektom i što ste naučili iz njega? Pa evo, možda Martina bi mogla, bila je živi svjedok kad se taj projekt radio, malo se osvrnuti na to, ali mislim da je valja imati na umu da je akvatika, osim ovog što je i ravnateljica u prilogu rekla, ipak jedna turistička atrakcija koja kao takva definitivno donosi vidljivost, odnosno prepoznatljivost grada kao destinacije i s te strane je on definitivno puni pogodak, ne samo kao evropski projekt, nego i kao turistički projekt i ono što mislim da je važno napomenuti, razvojni projekt. Ja. Ne znam, samo jedan podatak da preko 60 raznih obrtnika iz Karlovca, Karlovačke županije na neki način posluje sa akvatikom i plasiraju svoje proizvode, što je u stvari jedan gospodarski jako bitan moment. Što se tiče same šetnice, ona se stvarno pokazala kao pun pogodak i s te strane Korana je definitivno dobila ono jedno mjesto koje u konačnici koje i pripada, postala je kao rijeka još atraktivnija i građanima i posjetiteljima. Ono što je nama sad izazovno, sličnu priču osmisliti i nakupi, tako da jedan dan šetamo na Korani, jedan na Kupi. Evo, spomenuli smo ranije aglomeraciju, sada govorimo o akvatici. Puno je administracije, puno je posla, puno je priprema prije nego što imamo završen gotov projekt od kojeg građani mogu imati koristi. Gospodine Kraj, vi dolazite iz Regionalne razvojne agencije Karlovačke županije. Koliko ste vi uključeni u cijeli taj proces? Evo, ulaskom u Europsku uniju, koliko smo mi dobili i koliko je pogrešna ta percepcija građana da novac samo stiže u golemim količinama? Pa da, dakle, Regionalna razvojna agencija uglavnom je stoji na raspolaganju svim javnopravnim tijelima, dakle, kao što je županija, kao što je grad, i naravno da je uključena u provedbu svih ovih projekata. Kada govorimo o uspješnosti Karlovačke županije, odnosno potencijalnih korisnika i prijavitelja tih projekata sa područja Karlovačke županije, prema zadnjim podacima govorimo zapravo preko 3 milijarde kuna ugovorenih projekata. Jel? Što Karlovačku županiju svrstava negdje na sredinu ljestvice po uspješnosti povlačenja EU sredstava. Jel? Da bi sad mogli tu ocijeniti da li je to dobar ili manje dobar rezultat, moramo se vratiti malo nekoliko koraka unatrag. Dakle, Republika Hrvatska od 2013. ušla u Europsku uniju, na raspolaganje smo dobili, naglašavam riječ, na raspolaganje, dobili smo nešto malo više od 10,7 milijardi eura bespovratnih sredstava. I u samim tim početcima i sama Republika Hrvatska je još uvijek bila u toj svojoj početnoj fazi, krivulja učenja je postojala, nije slično tako glatko u početku, ali naravno kako su se projekti prijavljivali, kako su se projekti provodili, tako je s tom krivuljem učenja rasla i apsorpcija. Tako da kada govorimo o Karlovačkoj županiji, jedan značajan skok u povlačenju sredstava je najznačajniji bio sa 2018. na 2019. godinu, kad smo zapravo skočili za 150% u povlačenju sredstava, što je zapravo Karlovačka županija napravila jedina te godine. Znači, to je značajan napredak koji je u krajnjoj liniji građanima donio svoje koristi i ove projekte o kojima danas pričamo. Također, često puta ovo što ste sami spomenuli, taj neki mit da su to neka sredstva koja su nama na raspolaganju u nekakvoj, mi to volimo reći, u nekoj vreći novaca koje će pasti samo tako. Evo, danas smo u više navrata od svih sugovornika ovdje dobili informaciju i znamo da puno tu ima administracije. Taj novac je nama na raspolaganju. Dakle, to nije novac koji je uplaćen u proračun Republike Hrvatske, pa sada mi ćemo sami sebi odrediti kako ćemo ga trošiti. To baš ne ide tako. Za sve je potrebno jako, jako dobra priprema, kvalitetni fiskalni kapaciteti, dakle, mogućnost da te projekte možemo isfinancirati i zapravo ih i mi financiramo sami, te nakon toga tražimo povrat iz EU fondova. Isto radi Republika Hrvatska. Jel? Tako da definitivno u samoj pripremi i provedbi projekata je jedan dug put od same pripreme, pa recimo do realizacije zna proći i 3 godine, nerijetko i više. Tako da cijela ta priča ima svoj jedan početak i kraj koji u svakom slučaju nije kratak. Gospodin Kralj je spomenuo taj jedan nagli skok u Karlovačkoj županiji što se tiče povlačenja sredstava. Kako to možemo objasniti? Što se promijenilo? Pa prvo, stekli smo puno znanja, dakle, i iskustvo koje smo imali naravno u ranije i predpristupnom i ovom prvom financijskom razdoblju i onda se ono oplodilo. Ali tu je jedna nova energija koja se dogodila i kao što sam i rekla, gradovi, općine, sama županija, privatni sektor, priprema je trajala. Ono što bih ja rekla definitivno da mi moramo znati da
Europska sredstva nisu cilj, ona su samo jedan dobar alat za ono što nam treba, ali nas i europski novac uči jednoj disciplini, ovo što je evo, zamjenik ravnatelja nekako natuknuo, dakle mi smo se morali naučiti dobro planirati, odrediti što trebamo, kada kažemo ono što trebamo, kažemo da nam za to treba neki određeni novac i određeno vrijeme. I Europa kaže da, ali onda smo mi ti koji to moramo ispoštivati. I tu smo se mi često našli kao društvo ili kao provoditelji možda u nekakvoj evo, situaciji da je to, evo, možda smo neke stvari možda i prenaglo zaključivali i onda je to od nas da se na neki način povlačimo priču o administraciji, pa ponekad i birokraciji. Međutim, dobro je da nam je europski novac došao i da nas je na taj način učinio i odgovornijima. Puno je projekata realizirano, evo, gradonačelnik je već ranije prokomentirao i na ja, odnosno osvrnuo se na energetske obnove. To je bio jedan jako dobar ključ i bit će u novoj financijskoj perspektivi gdje smo mi i javne zgrade u kojima se školuju naša djeca, u kojima se liječimo, jer su to i zdravstveni sustavi, naravno i uprave, ali i više stambene zgrade. Znači svjedočimo obnovi naših zgrada u kojima živimo i radimo. One su, možda je to zanemarivo, ali prvo što vidimo su znatno ljepši i uređeniji, nisu više toliko sive kao što su nekad bile i neodržavane. Međutim, kvaliteta života i rada u njima je puno veća, a i ono što je još važnije je to je da štedimo sredstva da bi u njima živjeli, znači za grijanje, za hlađenje, što nam oslobađa da li u našem kućnom budžetu ili od javnog novca novac da ga možemo uložiti u nove projekte. Projekti koje smo spomenuli poput aglomeracije osim Karlovca obuhvaćaju Dugoreško područje. Pa recite nam koliko je bitan taj ravnomjeran regionalni razvoj, da nam cijela županija podjednako raste i da se podjednako razvija. Da, mi europski novac ne bismo smjeli promatrati samo kroz središte naše županije, koje je ujedno i najrazvijenije. Imamo jednu aglomeraciju na jugu naše županije, a to je Rakovica, koja je vezana za Plitvička jezera. Isto tako pripremi je Slunj i Ogulin. Tako da svako područje naše zahtijeva isti tretman, da se znači građani priključe naravno na vodoopskrbu, da imaju pročišćavanje, odnosno odvodnju, isto tako da ne zagađuju okoliš. I ono što je vrlo važno, nažalost, od čega smo krenuli, to je stanje bilo vodoopskrbe u našem području gdje smo mi, nažalost, imali one vodovode koji su imali preko 90% gubitaka. Dakle, to je onda ono neracionalno raspolaganje resursima koje imamo. Napravljen je veliki pomak, pogotovo ja to mogu reći na području Ogulina, Saborskog, Plaškog, Josipdola, Tounja, pa evo i na području grada Karlovca, Duga Rese, Slunja, znači Ozlja i okolnih općina. Dakle, sveobuhvatno, pa dobro i cijele naše domovine, ali mi sad smo skoncentrirani na naš teritorij. Dakle, to su vam ulaganja i nacionalnog i lokalnog, ali je evropskog novaca koji ne onda, znači na ono što se uvjetno rečeno rasipalo, sada se znatno više štedi i upravlja se tim resursima. Energetika je naravno jedna druga priča. Evo, mi smo krenuti obnovljivim izvorima energije. Nedavno je Karlovačka županija upravo nagrađena za jedan lijepi projekt New Heat. To je kotlovnica na biomasu u srednjoj školi u Duga Resi. Isto tako, nedavno smo u Ogulinu otvorili novu kotlovnicu koja spaja jednu osnovnu školu i srednju školu u gradu Ogulinu. Dakle, u svemu se odmičemo od onih konzervativnih i skupih načina i skupih, ali i kratkoročnih načina, znači fosilnog goriva koje zagađuje naš okoliš i okrećemo se ka obnovljivim izvorima energije. Budimo, evo, sada će se, gospodarski sektor je već to učinio, opet koristeći europski novac, fotonaponske ćelije su na brojnim krovovima, hala u našoj, znači, industrijskim zonama. Isto tako nadamo se da ćemo uskoro i naše škole, isto tako i naša bolnica imati fotonapone na svojim krovovima, proizvodit će električnu energiju, time će i opet računi za struju biti niži, a dio će se opuštati u samu mrežu. Spomenuli smo regionalni razvoj. Gospodine Đuroković, Hrvatske vode provode jedan važan i veliki projekt na području grada Ogulina. Riječ je o obrani grada Ogulina od poplava. Recite nam nešto više o projektu. Zbog čega je on bitan? Pa evo, kako je županica rekla, nismo naravno koncentrirani samo na područje Karlovca, niti na neko drugo izdvojeno mjesto. Nastojimo pružiti sigurnost svim građanima po pitanju obrane od poplava, isto tako i po pitanju
razvoja vodne infrastrukture, vodno-komunalne infrastrukture. Ogulin znamo da smo imali poplave, evo u tijeku je i EU projekt, on je odobren 186 milijuna kuna, red veličine 150 milijuna kuna europskog novca. Grade se on trutke evakuacijske građevine, izgrađene zid za zaštitu ribnjaka. U tijeku je praktično priprema natječaja za zaštitu pruge pri gradnji, znači retencije, što je nužno napraviti. Imamo već i građevinsku dozvolu za gradnju same brane. Tako radovi idu. Već je puno toga i odrađeno i smatramo do 2023. godine da bismo dovršili, znači, retenciju Ogulin, koja bi pružila sigurnost građanima da se onake više nemili događaj poplavljivanja središta grada Ogulina više ne dogode. No i tu nismo, znali smo za sve treba vrijeme i za ukupno obranu poplava grada Karlovca i svih okolnih naselja i nizvodnih treba vrijeme, pa smo primjerice očistili Đulin ponor, isto je bila koordinirana aktivnost i sa županijom. Isto tako se omogućila veća protočnost Zagorske mrežnice, tako da već sad vidimo da ono što smo privremeno učinili daje povećanu sigurnost ogulinskom području, a evo gradnjom retencije mislimo da ćemo doseći razinu posvemašnje zaštite od takozvanih 100-godišnjih velikih voda. Naravno, u svjetlu klimatskih promjena moramo stalno razmišljati, nema kraja i nema apsolutne sigurnosti. Pratit ćemo i dalje, već načelno imamo i razmišljanja što bi trebalo napraviti u nekom sljedećem koraku ako bude bio ovaj trend klimatskih promjena, ali jednostavno kako smo razmišljali na Karlovačkom projektu, gdje zapravo smo razmišljali već i opterećenjima nekih 10 do 15% i većima nego što bi današnja statistika ili izračuni pokazali, jer moramo računati na neko duže vremensko razdoblje da su klimatske promjene neumitne i da su štete od njih iznimno velike ako se na vrijeme ne prilagodimo. Hoće li cijeli grad Ogulin biti siguran od poplava? Kako? Jel građani mogu biti sada mirni? Još ne. Znači, privremeno smo sa ova dvije aktivnosti na neki način pružili veću sigurnost i treba u cijelosti dovršiti retenciju koja se gradi i treba će nam još 2 godine da to odradimo do kraja. Isto tako treba reći kolika je potpora bila, evo, i županije, svih uključenih, i tamo je trebalo riješiti nekih 800 čestica imovinsko-pravnih odnosa. Karlovac, samo područje Karlovca je 10.000 300 čestica treba riješiti za zaštitu samog grada Karlovca. I evo, riješili smo 7.400 čestica, u čemu je veliku potporu dalo i od strane vlade donošenje i proglašenje zaštite Karlovačkog područja i Sisačkog praktično zapravo strateškim projektom Republike Hrvatske, a i treba još jednom podsjetiti poseban zakon donesen o zaštiti u slivu rijeke Kupe, upravo kako bi se omogućio taj napredak, brži rad i da što prije pružimo sigurnost našim građanima. Znači, upravo ta sinergija, ne samo omogućiti, znači, gradnju, nego je trebalo i riješiti takve neke uredbe, zakone, a konačno je osigurati sredstva. Ne zaboravimo da jest da su velika sredstva europska, ali svejedno i vlada Republike Hrvatske u njima daje doprinos putem Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Isto tako dio sredstava osiguravaju Hrvatske vode, a primjerice kod aglomeracija tek jedan manji dio na razini aglomeracije, evo Karlovac, Duga Resa, 20 milijuna kuna je ulaganje Karlovačkog područja, a po 40 milijuna kuna daje Ministarstvo Vlade Republike Hrvatske, 40 Hrvatske vode, i još se to iskombinira sa 230 milijuna kuna europskih sredstava i evo projekta. Uh-huh. Važnost ravnomjernog regionalnog razvoja tiče se i agencije. Što je sa općinama i gradovima? Koliko su oni spremni i opremljeni provoditi i pisati sve te projekte i izvlačiti sredstva iz EU fondova? Pa, baš na tu temu proveli smo jedno zanimljivo istraživanje gdje smo upravo to pitali, znači, javnopravna tijela za područje Karlovačke županije. Fokusirali smo se na općine, na gradove i na Karlovačku županiju. Jedno pitanje je bilo da li ste imali iskustva u provedbi EU projekata, gdje smo imali jedan rezultat od nekih 75% da. Sljedeće pitanje je bilo da li smatrate da imate potreba za dodatnim edukacijama po pitanju povlačenja EU sredstava, 96,6 ih je reklo da. Kada govorimo zapravo o spremnosti za povlačenje EU sredstava, govorimo o apsorpcijskim kapacitetima, moramo se bazirati na 3 stvari. Prvo su jaki i stabilni proračuni koji mogu isfinancirati projekte koji su u planu.
Druga stvar su spremni projekti, dakle ne projektne ideje. Projektnih ideja možemo imati puno, ali spremni su projekti oni koji su ključni, koji mogu odmah nakon raspisa javnog poziva krenuti u realizaciju. I treća stvar koja je možda najvažnija, a to su znanja. Jer bez znanja i vještina koja su potrebne za provedbu EU projekata, ove prve dvije stvari su zapravo beznačajne. Moram naglasiti da i od samog početka, kad smo ušli u EU, ne postoji neki formalni način za edukaciju po pitanju EU fondova, po pitanju pripreme provedbe projekata, to su jedne potpuno dvije različite stvari. Tako da smo se i mi kao razvojna agencija puno aktivirali po tom pitanju, jer kroz izgradnju apsorpcijskih kapaciteta spremamo se da što bolje iskoristimo novu financijsku perspektivu. Ono što smo kroz nas projekt tehničke pomoći osmislili, to su webinari koje u ovim pandemijskim uvjetima održavamo online, gdje zapravo su smjereni upravo na te naše gradove i općine, gdje besplatno nudimo edukaciju kroz 5 modula, do sada već prošlo preko 100 ljudi kroz te edukacije, gdje zapravo učimo one osnove kako biti prepoznati kvalitetan natječaj, prije toga kako isplanirati kvalitetan projekt koji će biti adekvatan za financiranje sukladno onom što Europska unija nudi. I u krajnjoj liniji kako će ga provesti. Jel, spomenuli smo sami koliko je tu važna administracija, jako je važna iz prvenstvenog razloga tog što recimo svaka greška u provedbi EU projekata, pogotovo ako se ogriješite u postupcima javne nabave, ali i drugim stvarima, donosi određenu financijsku korekciju. Dakle, to je konkretna šteta onda za taj neki proračun ako se negdje pogriješi u provedbi projekata. Tako da ta znanja naglasio kao izuzetno važna za pripremu za novu financijsku perspektivu, bila su važna i u ovoj, uz naravno stabilne proračune koje mogu to isfinancirati. I još zadnja misao, tu jako, jako puno treba raditi. Dosta smo postigli, ali još uvijek ima prostora za napredak. U razgovorima sa općinskim načelnicima koji imaju manje općine, imaju male proračune, kažu mi bi puno toga radili. Međutim, mi smo ograničeni sa svojim proračunom. Oni moraju dobar dio sredstava kada su u pitanju EU fondovi financirati sami. Oni to ne mogu. Što je s tim? Kako tu možemo nešto napraviti? Tu ste u pravu. Dakle, možemo govoriti o nekom prosječnom proračunu koji ima nekakva općina koji može se kretati od 3 do 10 milijuna kuna. Ako mi govorimo o financijskoj perspektivi, dakle u kojoj su na raspolaganju sredstva od 2014. i 2020. pa će nam biti 2021. i 2027. Nekakvi uzus iz strateškog planiranja, dakle ono što je po tome važno je da se ne planira provedbe stotine projekata. Dakle, mi se moramo svesti na realne okvire. Naravno da jedna općina ne može provesti 50 velikih projekata. Mora se fokusirati i prioritizirati na ono što je najvažnije. Mi smo danas ovdje naglasili da EU fondovi jesu važni, ali ne možemo bazirati kompletan razvoj na EU fondovima. Oni su samo jedna dodana vrijednost koja zbilja donosi konkretne benefite za građanstvo, ali nisu jedini i samostali oslonac. Ja? Dakle, što se tiče samih općina, njihovih proračuna, racionalno planiranje je nešto što je jako važno. Isto tako, za novu financijsku perspektivu razmatruju se neki novi mehanizmi gdje bi se takvim proračunima osigurala određena razina predfinanciranja, pogotovo u pogledu izrade projektno-tehničke dokumentacije koja jako puno košta, pa i onda i samim time tokom provedbe projekta razni predujmi koji se mogu ostvarivati i na taj način zapravo taj financijski tok provedbe projekata olakšati tim općinama. Evo, gradovi i županije tu ima malo manje problema, ali isto će vrijediti i za njih. Govoreći o proračunima, gospodine Mandiću, kako se grad snalazi kada su u pitanju geotermalni izvori? Veliki projekt, gdje su tu sredstva, hoćemo li ih uspjeti izvući? Pa dobro, ono što sam možda ispomenuo, mi u gradu Karlovcu kad govorimo o EU novcu, mi smo to nekako na razini uprave podijelili na rekonstrukcije, razvoj i dolazimo od onog trećeg dijela koji ne ovisi o nama, ali je isto ključan u stvari za budućnost, to su ulaganja, odnosno povlačenje sredstava od strane gospodarstva, odnosno privatnih poduzetnika. U tom kontekstu rekonstrukcije kao takve, a vezano je konkretno za geotermu, mi uopće da bi krenuli sa pričom geoterme, morali smo na neki način osigurati sredstva za obnovu vrelovoda, što smo iz ITU-a, iz ITU mehanizma osigurali i sad je u tijeku javna nabava i ja vjerujem da ćemo mi već sljedeće godine imati prve radove. Moramo to završiti relativno brzo jer smo malo u ITU ušli
kasnije, ali nebitno. I sad imamo obnovljene vrelovode i sad dolazimo do proizvodnje toplinske energije. Jasno je da vrijeme u kojem živimo definitivno ne samo zbog klimatskih promjena, ali i zbog njih traži nova rješenja, pogotovo kad je riječ o obnovljenim izvorima energije. O geotermiji se u Karlovcu priča već 30 godina i to je onaj nekakav jeti kojeg svi znamo, za njega nikoga još nije vidio, jel? I mi smo prije 3 godine sa svojom tvrtkom krenuli u tu priču, znači grad je osnovao tvrtku. Imamo jednog zaposlenog i dva volontera koji rade. Naravno, cijela gradska uprava je na raspolaganju. Jučer je raspisana javna nabava za projektiranje, za dokumentaciju, za istraživanje. Mi smo do sad, govorimo sa razine grada, uložili nekih vlastitih 3,5 milijuna kuna. Sad smo se isto tako prijavili na norvešku omotnicu za sufinanciranje te projekte dokumentacije, opet EU novac. Ono što je jasno, i ja to dosta sam isto to govorio, znači geoterma je preskup projekt da bi ga grad Karlovac sam isfinancirao. Dapače, ja čak mislim da bez pomoći, odnosno podrške, sad na koji način i kako to bi trebali vidjeti, ali bez podrške Republike Hrvatske teško da možemo kao grad sami ući u taj projekt. Ali da, ideja je da topla voda dođe do gradske toplane i da gradska toplana onda obnovljenim vrelovodima distribuira tu toplu vodu i da grijemo više stambene zgrade, odnosno tamo gdje su krajnji korisnici. To je jedan projekt koji je na tragu jedne naše ideje Karlovca kao zelenog grada, znači ne samo grad parkova, nego zelena energija. On financijski je zaista zahtjevan, mi čak i kreditno ga sami ne bi mogli izvući, ali ono što je bitno, mislim da ovdje se to vjerojatno i u našim izlaganjima moglo i razumjeti, bez te jedne podrške, bez te jedne suradnje svih razina, grada, županije, države, mislim da je onda i ti europski projekti idu puno teže. Kad je ta suradnja posložena, a ja mogu reći u ime grada Karlovca da mi stvarno imamo tu vertikalu od Vlade Republike Hrvatske preko ministarstva, preko županije do grada, mislim da tu imamo dobro posloženo. Tako da sam što se tiče geotermije optimist, da je skupo, preskupo je, znači nije taj da je ovoga samo skupo, ali da, to je put kojim treba ići i mi u jednom trenutku, ja vjerujem da ćemo sigurno ovoga nakon grijanja tu geotermalnu energiju, odnosno toplu vodu, tu taj Božji dar koji nam je tu blizu, da ćemo ga koristiti i za poljoprivredu i za turizam. To je ona jedna razvojna priča grada Karlovca, to nisu rekonstrukcije. Kažete preskupo. Koja je procjena? Pa teško je sad govoriti, ali samo ovaj dio koji je vezan uz istraživanje, znači zatim izgradnju toplovoda do toplane i da sve krene, to je nekih 20 milijuna eura. Koliko će trajati istraživanja i postoji li neki vremenski okvir u kojem vi računate da će se nešto dogoditi? Mi smo tu u jednom dijelu čak i ograničeni vezano i uz koncesiju koju smo dobili od Republike Hrvatske. Mi moramo, znači, po tome odraditi neke aktivnosti. Isto tako i obnova vrelovoda je vezana vremenski za taj dio obnovljivih izvora energije. Znači, tu negdje će se vjerojatno isto tako dosta, ono što se kaže, u blizu ćemo biti vremenski, ali da sad kažem da će to biti za 4 godine ili za 8, jedna i druga brojka mogu biti točne, a i ne moraju. Ali građani, vjerujemo, će se grijati na geotermalne izvore. Ja opet kažem, mislim da mi jesmo kao grad u poziciji da to što nam je blizu, da to zaista iskoristimo za grijanje. Inače, kad govorimo o energiji generalno, mislim da je svima jasno da danas energija sigurno neće biti jeftinija, bit će sve skuplja i skuplja. I s druge strane imamo ovaj element obnovljivih izvora energije gdje su ulaganja zaista velika. Naravno da bi nama kad govorimo o geotermi bila logična, svatko i stručnjak i onaj koji to nije, će reći da tu treba biti nekako generacija ili proizvodnja električne energije i toplinske energije. Europa neće financirati električnu energiju. Znači, to je sad jedan cijeli ovoga koloplet razno raznih uvjeta, pravila i kriterija gdje mi njih na neki način moramo ispoštovati. Ja sam, što se tog tiče u ovom trenutku, zaista optimist da ima smisla sve ovo što radimo. Ja sad govorim sa razine gradske uprave, ali opet kažem, ta jedna suradnja s
nacionalne razine prema gradu Karlovcu je isto po meni ključno da do tog projekta zaista i dođe. Još jedna stvar vezano za geotermu. Hoće li se na geotermalne izvore grijati cijeli grad, svi građani? Koji je to ovaj prostor koji bi oni trebali obuhvatiti? Ma ovako, ja se nekad znam šaliti pa reći da mi zimi izgledamo kao Island, jeli, zato što nam ti vrelovodi pucaju pa puši sa svih strana, to je ovako malo crnog humora. Ali ako gledamo iskustva drugih zemalja koje je geoterma u stvari nešto svakodnevno, nešto sasvim normalno, nisam bez veze spomenuo Island, znači to je zaista jedna razvojna priča. I definitivno danas, sutra, u budućnosti taj element koji je vezan uz Karlovac, ja mislim da će on otvoriti ne samo grijanje, nego i neke druge mogućnosti. U Hrvatskoj je danas, tako, odjednom je ta geoterma postala aktualno, pogotovo u ovom kopnenom dijelu Hrvatske. Mislim da gotovo cijela Slavonija računa isto s geotermom. Nekako imam dojam da tu treba puno stručnih, da ne kažem, ovoga mišljenja, ali ono što je sigurno kad govorimo o gradu Karlovcu, na koncu, to je nešto što ne bi smjeli propustiti iskoristiti. Gospodine Đurokoviću, jedan od projekata za koje tek treba osigurati europska sredstva je sustav obrane od poplava karlovačkog i sisačkog područja. Gdje smo tu sada? Vi se planirate prijaviti na sufinanciranje. Evo, kako stojimo? Pa stojimo dobro, jer gradimo. Zahvaljujući dobroj koordinaciji svih županije grada, mi smo očistili većinu imovinsko-pravnih odnosa, omogućili gradnju, pribavili sve potrebne dozvole i, kao što znate, logorište Mara Švarća, tamo uopće više ne postoji problem koji je plavio, ne znam, 3 puta, imao velike štete. Nasip je izgrađen, mi idemo prema uporabnoj dozvoli. U ovom trenutku radi se i na području takozvane brze ceste, 70% radova isto tako izvršeno. Započeli smo sa radovima područja Selce Rečice, sad su ugovorene sve 3 etape, treba reći ovo prvo dvoje nekih 100 milijuna kuna, 125 milijuna kuna je lijeva obala, znači Kupe, Selce Rečice što se radi. Evo, pripremamo se dalje, upravo smo, mora se izgraditi prokop Korana Kupa. Upravo na tom području, u koordinaciji sa Hrvatskim šumama, iskrčili smo dio šumskog područja, čistimo trasu budućeg prokopa, a isti taj prokop, odnosno zemlje iz prokopa, treba ići u gradnju nasipa, da budemo što racionalniji. Tako da, evo, i zaštita samog područja oko pivovare trebala je krajnjiti u 22. 23. vjerojatno prokop Korana Kupa, sve ide svojim tijekom. Znači, izračun je 1 070 milijuna kuna je potrebno uložiti na karlovačko područje, negdje 610 milijuna kuna sisačko područje, ukupno čini 1 680 milijuna kuna potrebnih ulaganja. Mi upravo je i zatraženo od strane našeg ministarstva, ide se prema odluci Vlade Republike Hrvatske, konačno se implementira projekt. Mi smo za sada predfinancirali vlastitim sredstvima, ali evo, sve ide u dobrom smjeru, da ćemo dobiti 85% sufinanciranje od strane Europske unije za izvedene radove, moguće, znači, reto povući sredstva. Vrlo je izvjesno da će prva faza biti na razini tih 540 milijuna kuna, od kojih već dio novaca trošimo. Potrošili smo i dosta toga i na rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Zamolili smo tako sve dionike i građane da budu, kako bi rekao, kooperativni. Mislim da su i cijene bile pristojne, da nikome ništa se nije otelo, da su se proveli odgovarajući postupci, ili jednostavno ponekad i treba prostora za izgraditi objekte. Negdje stane i nasip, negdje, nažalost, moramo izgraditi zid jer nema prostora, ali smatramo ipak da je sigurnost prije svega. Tako da, evo, u svakom slučaju mi ćemo smanjivati tu razinu opasnosti na području grada Karlovca. Ne mogu reći da će ona prestati za cijeli grad Karlovac za 2 godine. Moramo napraviti retenciju kupčinu koja će praktično značajni dobar dio voda se privremeno tamo pohraniti. Kako je rekao gradonačelnik, i čini se uređaj da se štiti one nizvodno po pitanju uređaja, tako će i karlovačka retencija imati velik utjecaj na obranu od poplava u nizvodnom kupskom području, jer ćemo tu zaustaviti, na neki način amortizirati dio velikog vodnog vala, pa će biti manje problema nizvodno.
A evo, interesantno je reći da je jedna od krilatica Dana voda bila svi živimo nizvodno. Pa tu je ono svijest, u nekom trutku neko misli, ali uvijek je neko nizvodno. Pa tako i po pitanju otpadnih voda, odnosno pročišćavanja, moramo razmišljati da uvijek neko živi nizvodno, a isto tako i da ne možemo riješiti samo obranu poplava na jednom mjestu, jer moramo razmišljati onima koji su nizvodno. Ali sve to ovdje funkcionira, ide u dobrom smjeru, eto, brinemo i Ogulinu, doći će bolji dan. Mi bi svi bili sretni da je to sve riješeno prije 20-30 godina, ali nije. Vidite i sami da su to ogromni zahvati, koliko se dugo već radi. Radit ćemo još sigurno 5 godina na ovome području, ali dolazimo u razdoblje kada ćemo jednog dana moći reći da je Karlovac posve siguran po pitanju obrane od poplava. Znači, dio grada ipak je u opasnosti i ove jeseni, zime i nadolazećeg proljeća. Pa jasno je, ako nismo podigli nasipe, primjerice ta lijeva obala, građevinski radovi se izvode, tamo su se nekako od same obale digli, imali smo i dobre pogodne hidrološke uvjete i relativno niske vodostaje kupe da su mogli graditi. Znači, treba vrijeme za izgraditi objekte, pogodno kad radite u vodi, svaki porast vodostaje vam zaustavi radove, onda morate čekati da se prosuši, dalje nastaviti radove, ne možete zimi raditi i tako. Ali evo, radi se, vjerujem da građani primjećuju trud svih nas, države, ministarstva, županije, grada, i da će evo i oni imati na neki način strpljenja da svi zajedno dočekamo jedno, evo, sigurno razdoblje. Kada se projekt završi, trebali bi biti sigurni, onda govori se o 100 godina, je li to tako? Pa sigurno još smo u projektiranju, rekao sam, stavili u model određeno i pogoršanje hidroloških prilika zbog klimatskih promjena, pa i na to su još izračuni provedeni, kako ne bi nešto izgradili, ne znam, 2024. da bi se tada pokazali da su neki uvjeti se promijenili. Vidimo da se rekordi neprekidno ruše. Nismo gradili neracionalno, da smo sad otišli, kako bi rekao, pretjerali sa sigurnosti, ali razumna neka mjera sigurnosti mora biti. Sve zemlje svijeta danas računaju upravo na te klimatske promjene i to se u izračune, znači, uvodi, da ne bi dovršili sustava, da vas onda po dovršenju sustava opet zaskoči neka nova ekstremna hidrološka pojava na koju niste računali. Iako nije to lako izračunati, s obzirom da nitko od nas ne zna koja će biti dinamika brzine klimatskih promjena. Kada govorimo o poplavama, ne možemo ne govoriti o projektu Stream Karlovačke županije. Kako će ova dva projekta zajedno funkcionirati? Hoće li se oni nadopunjavati? Koji je smisao ovog projekta Karlovačke županije? Da, oni su potpuno zamišljeni kao nadopuna jednog sustava koji se gradi na terenu i sustava dojave i senzorike koja će dojavljati na vrijeme svim službama da se nešto na terenu i događa i mijenja. Ono što je recimo specifično za grad Karlovac, dakle, kod nas smo na neki način opterećeni sa više strana. Dakle, to su bujične vode koje se dolaze iz Gorskog kotara, znači sa brdskog sliva, gdje smo mi upravo na spoju Panonske Hrvatske i Brdsko-planinske Hrvatske. To su naše rijeke, a to su naravno i izdašnost podzemnih voda. Dakle, ponekad imamo sva tri elementa koja su istovremena, ili samo jedan od njih, ali upravo je zato senzor taj bitan i ovo što je i generalni direktor najavio, nekad je i teško predvidjeti gibanje i koja će rijeka prije ili više rasti. Znači, tu su te dinamike prilično izazovne, klimatske promjene ih mijenjaju, zato je Stream projekt tu izuzetno važan. On će na ključnim točkama koje su utvrđene upravo imati ta mjerenja i još je k tome vrlo vrijedan jer je upravo on plod jedne suradnje, Interreg suradnje između Hrvatske i Italije. Dakle, iskustva koja imamo sa tog područja i mnoga područja u našoj Republici Hrvatskoj. Tu je Zadarska razvojna agencija nositelj. Oni su se u jednom trenutku susreli sa problemima bujičnih voda. Dakle, nije samo ovaj dio koji je vezan za rijeke opterećen poplavama. Imamo mi ugroze i zbog nekih drugih neprilika. Ali upravo, evo sad, znači, to je evropski novac koji stiže da pomogne borbi ili u suočavanju sa nepogodama koje nam dolaze i kojima je cijeli svijet opterećen.
Evo, spomenuli smo tu suradnju Karlovačke županije, Hrvatskih voda, Karlovačke županije sa drugim zemljama. Koja je uloga u cijeloj toj priči regionalne razvojne agencije? Jeste li vi tu neki posrednik? Evo, što vi radite? Pa konkretno, evo, pričali smo o projektu Stream, pričali smo o projektima koje ste imali priliku vidjeti i koje ćemo još vidjeti u narednim prilozima. Radi se o tome da razvojna agencija stoji kao stručna podrška svim tim projektima. Nekima pružamo samo stručnu pomoć u vidu savjetovanja, a neke druge projekte provodimo. Jel? Dakle, to nam je glavna misija, za to imamo zaposlene ljude koji su prošli sve edukacije i koji se stavljaju na raspolaganje u tom pogledu. To su projekti koji se odnose i na prekograničnu suradnju, evo konkretno županica spomenula projekt Stream, nakon što je dakle i sama Karlovačka županija odredila smjer u kojem se želi ići sa tim projektom. Uloga razvojne agencije je bila da administrativno pripremi prijavu, da odredi ljude koji će to voditi i zajedno sa suradnicima u Karlovačkoj županiji razvojna agencija provodi administrativno projekt sve do njegovog kraja. Jel? Uz navedeno, dakle, tako radimo i sa svim našim drugim korisnicima, dakle i drugim gradovima i općinama. Uz navedeno, tu su i poslovi koji su vezani za strateško planiranje. Dakle, danas smo već nekoliko puta naglasili koliko je važno pripremati projekte, koliko je važno imati spremne projekte, izrađivati planove razvoja, odnosno strateške dokumente koji će zapravo definirati razvoj Karlovačke županije u narednom periodu. To su sve procesi koje operativno koordinira Regionalna razvojna agencija Karlovačke županije, naravno u suradnji i sa našim osnivačem i sa općinama i gradovima. Idemo se sada malo vratiti na gradske projekte. Kada govorimo o gradskim projektima u okviru EU fondova, bilo kako drugo, uvijek pada na pamet taj Edison uz kojeg su Karlovčani nekako vezani. Što je sada s Edisonom? U kojoj fazi vidimo nekakve 3D prikaze, nešto se događa, nešto se planira. Hoćemo li doživjeti obnovu Edisona? Pa da, Edison je već postao stanje svijesti. Sa razine gradske uprave vjerujem da ćemo se svi složiti da opet se vraća na one rekonstrukcije. Da, Edison je zaista jedna točka koja na neki način, odnosno obnova Edisona, nećemo više govoriti o Edisonu kao zgradi. Obnova Edisona je, meni se čini, jedna stvarno točka gdje ćemo, ako je moguće to, onda je moguće sve. Evo, slikovito rečeno, i da, moguće je. Znači, mi smo nedavno potpisali ugovor sa izvođačem radova. Mislim da u ovo vrijeme divljanja cijena smo tu uspjeli očito i kvalitetno pripremiti projekt, tako da nije bilo nikakvih žalbi i ja očekujem da će najkasnije 3. prosinca početi radovi na Edisonu. Obnova, građevinski radovi na obnovi Edisona. Projekt je vezan isto uz EU novac, podijeljen je u dva dijela, jedno su građevinski radovi, drugo su opremanje. 35 milijuna kuna je ukupna vrijednost, s tim da su građevinski radovi oko nešto više od 22, opremanje i sve ostalo je nešto više od 5 milijuna kuna. To je kino, znači projekt je prije svega osmišljen u kontekstu da Edison kao kino bude kino, ali naravno da na razini jednog EU kreativnog promišljanja cijele te priče i održivosti prije svega, jer nemojmo zaboraviti da Edison nije prestao raditi jer je netko htio da on prestane raditi, nego jednostavno je postalo u tom obliku neodrživo, neisplativo. On će biti jedan malo širi projekt i kao takav će sigurno doprinijeti ne samo da imamo gdje pogledati kvalitetno na kvalitetan način film, nego i onom jednom dijelu ne samo konferencijskog turizma, nego i nekih drugih kulturnih događanja koja se mogu vezati uz to. Tako da, tu negdje dolazimo do onog jednog elementa koji, opet kažem, mi sami ne bi mogli puno tih točaka ili mjesta u gradu Karlovcu zatvoriti ili pokrpati, mogu to tako reći. Konkretno Edison je odnosno financiran je iz ITU mehanizma, tu je znači Vrelovodi 105 milijuna kuna, Edison 28 milijuna kuna i tu je Karlovačka županija napravila vrhunski projekt Tesla centra gdje je grad Karlovac dobio novce za parkiralište, a Karlovačka županija je osigurala sredstva za Teslu, odnosno za završetak projekta. Tako da evo, ta nekakva priča suradnje, opet dolazimo do umrežavanja svih dionika da bi dobili taj europski novac.
se tu pokazuje ključna. Inače, kod ITU-a, to moram spomenuti, Karlovac je kao veće urbano područje nositelj, odnosno tog većeg urbanog područja, tu su još Duga Resa i Ozalj. U novoj perspektivi, opet na tragu suradnje, se ITU područje širi i ministarstvo je donijelo neka nova pravila. Znači, tu dolaze još Krnjak, dolazi Slunj, Cetingrad, tako da vezano uz ova tri postojeća grada, tako da tu negdje Europa nas na neki način, a mogu biti malo ovako sarkastičan, što milom, što silom, tjera da surađujemo što više i što bolje. Napravili ste mi najavu za Nikola Tesla poduzetnički centar, pa možemo odmah za početak sada pogledati i video. Projekta Nikola Tesla poduzetnički centar je razvoj poduzetničke infrastrukture i pratećih usluga za potrebe pružanja stručne i savjetodavne podrške mikro, malim i srednjim poduzećima s područja Karlovačke županije. Ovaj cilj će se ostvariti kroz dva specifična cilja. Prvi je razvoj poduzetničke infrastrukture i jačanje kapaciteta poduzetničke potporne institucije za pružanje usluga MSP-ovima. Kako ćemo to ostvariti kroz ovaj projekt? Naime, prva i osnovna stvar je da će se novo izgrađeni objekt na adresi Rakovac 6 kraj naše Karlovačke gimnazije opremiti za potrebe poduzetničkog centra. Unutra će biti sva moderna tehnologija potrebna za rad poduzetnika. Isto tako biti će moderni coworking prostor sa 12 radnih jedinica kao i multifunkcionalna multimedijska dvorana za održavanje različitih skupova. Zatim, preko puta će se otvoriti parkiralište koje će imati jedan mali skulpturalni park. Ono što bismo htjeli istaknuti što je nekako specifičnost ovog projekta jest da je cijeli projekt inspiriran likom i djelom Nikole Tesle, a također i mali skulpturalni park na parkiralištu. Dalje, funkcija ovog projekta je uspostavljanje poduzetničkog centra. Za te potrebe potrebno je uspostaviti organizacijske i tehničke uvjete za rad poduzetničkog centra, potrebno je zaposliti djelatnike koji će raditi sa poduzetnicima i naravno educirati te djelatnike kako bi pružali kvalitetnu uslugu poduzetnicima. Drugi specifični cilj ovog projekta je razvoj i pružanje stručne i savjetodavne podrške mikro, malim i srednjim poduzetnicima. Kako će se to ostvariti? Kroz pružanje različitih edukacija i različitih informacija i informiranje poduzetnika. Projekt Nikola Tesla poduzetnički centar započeo je s provedbom 1. ožujka 2021. godine i traje do 31. prosinca 2023. godine. Kao što ste čuli, provedbom projekta izgradit će se i opremiti infrastruktura poduzetničkog centra, znači pričamo o samom objektu i parkiralištu, uspostavit će se kvalitetna upravljačka struktura i ojačati će se kapaciteti poduzetničkog centra. Poduzetnicima s područja Karlovačke županije omogućit će se korištenje pratećih stručnih usluga. A isto tako, na raspolaganju će biti i moderni coworking prostor. Sve navedeno će zadovoljiti potrebe regionalnog stanovništva, a isto tako stvorit će se jedna pozitivna poduzetnička klima koja će osigurati adekvatno, kvalitetno i korisnički orijentirano poduzetničko okruženje s tendencijom rasta i razvoja gospodarstva. Nositelj projekta je Karlovačka županija, partneri na projektu su grad Karlovac, gimnazija Karlovac i poduzetnička zona Korana d.o.o. Ukupna vrijednost projekta je oko 32 milijuna kuna, od čega je EU sufinanciranje 23 milijuna kuna. Projekt je financiran iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija, iz Europskog fonda za regionalni razvoj, iz ITU mehanizma. Nalazimo se ovdje ispred gimnazije Karlovačke škole koju sam ja pohađao i koja je mene inspirirala, da pače vrlo jako, mogu slobodno reći, i formirala moj interes za znanost i za taj jedan smjer koji je meni kasnije ili u životu i bio vrlo bitan i u mom stvaranju i tako. I nadamo se da će ovaj Tesla Experience centar, odnosno ovaj ekonomsko poduzetnički centar koji je tu napravljen, biti ne samo inspiracija đacima za neke nove vizije, za neke nove možda i otkrića, nego da će nam koristiti i u turističke svrhe, jer to je jedna od njegovih namjena. Naime, bilo bi šteta da se ova točka, ne samo gimnazije, nego i ovaj centar koji se sada gradi,
ne iskoristi i za promotivne svrhe u turističke namjene, jer kao što imamo ovu divnu akvatiku koja je karlovačku turističku ponudu podigla stvarno na jedan prekrasan nivo, tako se nadamo da će ovo biti još jedan od takovih koraka, takovih adresa gdje će ljudi moći posjećivati Karlovac ne samo na možda pola dana, nego čak i više, jer Karlovac stvarno ima što za ponuditi. Vidjeli smo video o Nikola Tesla Experience centru. Koja je važnost ovog projekta i koja su očekivanja od županije? Ono što mislim da centar čini je dugogodišnji dug i obol koju mi Karlovčani osjećamo da nikad nismo dovoljno ponosni bili i vrednovali činjenicu da je Nikola Tesla 3 godine pohađao Karlovačku gimnaziju. I na neki način ovim projektom koji je i lijepa arhitektura, dijelo naših karlovačkih arhitekata, će postati jedan simbol lika i dijela Nikole Tesle. Ponekad prisvajamo i činjenicu da je upravo u našoj gimnaziji on i taj znanstveni dio i inicirao u samom sebi. Nikola Tesla nije poznat kao poduzetnik, on je poznat kao genijalac i inovator i mi danas suvremeni život ne bi ni mogli zamisliti bez mnogo njegovih izuma. Međutim, ovdje ova zgrada ili ovaj centar bi svojim sadržajem trebao potaknuti i mnoge nove inovatore, ali i od njih učiniti poduzetnike. Dakle, tu poduzetništvo možemo razmatrati u onom tehnološkom ili STEM području u kojem je sam Nikola Tesla djelovao, ali isto tako i u kulturnom poduzetništvu. Napomenuli su, evo prije u filmu smo vidjeli, znači poveznicu sa turizmom, dakle i uz Muzej Domovinskog rata i uz akvatiku, ali uz Tehnološki park u Ozlju koji isto tako je druga hidrocentrala koja je u Hrvatskoj izgrađena, koja isto ima jedan lijepi projekt koji se veže na Nikolu Teslu i električnu energiju. Dakle, to je jedna poveznica koja nas je na neki način povezala i kroz kulturnu rutu koju želimo certificirati sa cijelom Hrvatskom, ali i sa cijelim svijetom. Dakle, poznato je naravno da se mnoge države isto tako na neki način ponose činjenicom da je ponekad i neki period svog života proveo u njihovom kraju. Naravno, tu Amerika prednjači ili u najveće ostvarenje imao. Mi želimo da taj centar, dakle, pomogne našem poduzetništvu, da pomogne našem obrazovnom sustavu, dakle i školi uz koju se sama zgrada gradi, ali naravno i svim našim srednjim školama, osnovnim školama, dječjim vrtićima, da bude dom našim inovatorima, ali isto tako i svim onim turistima koji dođu posjetiti grad i Karlovačku županiju. Kada možemo očekivati da će zgrada postati dom? Vidimo, ona je izvana poprimila svoj oblik, lijepo je obnovljena, dograđena. Što je sa unutarnjim dijelom, što je sa opremom, kada će ona biti tamo i kada će ljudi moći koristiti? Pa evo, upravo, znači, kao što je gradonačelnik rekao, mi smo dio i tu sredstava koji dolaze u ovo područje iz ranije perspektive. Upravo su u tijeku javne nabave za opremanje, ali i za dovršenje same zgrade. Početkom sljedeće godine trebali bi početi i djelovati ljudi, znači zaposliti se djelatnici koji će sutra i raditi u toj znači u novom centru. I ja vjerujem da će zgrada biti dovršena i otvorena tijekom 2022. godine. Još jedan projekt Karlovačke županije koji će pridonijeti razvoju poduzetništva i gospodarstva kao i obrazovanja je Regionalni centar kompetentnosti. Pa evo, imamo i video od tamo pa ga možemo pogledati. Tehnička škola Karlovac je imenovana Regionalnim centrom kompetentnosti među 25 regionalnih centara kompetentnosti u Hrvatskoj i jedina je imenovana praktično u 2 sektora. To je po sektor strojarstva i sektor elektrotehnike i računarstva. To govori o kompleksnosti samog projekta. Mi ga praktično dijelimo na 2 dijela i na 4 projekta i po nazivu u računovodstvenom i provedbenom smislu. Dakle, prvi dio je taj infrastrukturni dio, to je ovo što ste i rekli, dakle, to je buduća zgrada Oružane
Ona je sufinancirana, taj dio projekta je sufinanciran iz Europskog fonda za regionalni razvoj, iz programa konkurentnosti i kohezija 2014. i 2020. godina. Njegova ukupna financijska vrijednost i u sektoru, pod sektoru strojarstva i sektoru elektrotehnike i računarstva je 45 milijuna kuna. Taj dio projekta provodi naša javna ustanova razvojna agencija Karlovačke županije. Velim, ukupna vrijednost 45 milijuna kuna, tako da na sektor strojarstva, znači u projekt RCK Struka, otpada nekih 20 milijuna kuna, a na projekt RCK Karijera nekih 25 milijuna kuna. On je u financijskom smislu zahtjevniji jer u sektoru elektrotehnike računarstva imamo naše partnere iz Primorsko-goranske županije, odnosno elektroindustrijske i obrtničke škole Rijeka. Smisao tog projekta je, dakle, kao što mu i reč kaže, infrastruktura, izgradnja prostornih, materijalnih i tehničkih uvjeta kako bi se učenici tehničke škole Karlovac, svi polaznici kroz redovne programe, redovnog obrazovanja, ostalih oblika formalnog i neformalnog obrazovanja, obrazovanja odraslih, stvorili jednu kvalitetnu suradnju sa civilnim sektorom, sa obrazovnim institucijama i sa svim gospodarstvenicima u području Karlovačke županije. Drugi dio našeg projekta je, on je u financijskom smislu zahtjevniji. To je projekt obrazovanja, tako ga zovemo. Njegova vrijednost je negdje oko 60 milijuna kuna. On se također dijeli na dva projekta. Jedan, prvi je projekt je Struka i ti, a drugi je Karijera i ja. Otprilike su financijske težine, ovaj Struka i ti je oko 28 milijuna kuna, a Karijera i ja oko 32 milijuna kuna. Znači, opet je ukupno nekih 60 milijuna kuna. Taj dio obrazovanja primarno se misli na i njegov smisao i stvarni njegov cilj je praktično da se ojačaju ljudski potencijali kako u Tehničkoj školi Karlovac, tako i ostalim partnerskim institucijama u tri županije, praktično Karlovačka županija, Primorsko-goranska županija i Ličko-senjska. Na prvom katu buduće oružane ovdje iza nas je planirano 7 kabineta u sektoru strojarstva. Uglavnom su to kabineti vezani za čistu struku, to su tehnička mehanika, robotika, tehnički materijali i slični predmeti. A na drugom katu je planirano 4 kabineta za elektrotehniku i računarstvo. Dakle, kroz tih 11 kabineta praktično bi se škola na neki način stvorila uvjete u perspektivi i za jednim dijelom i zadovoljila uvjete za prelazak rad u jednu smjenu, što je izuzetno važno. Pitali ste što je to važno za učenike i za buduće polaznike. Evo, upravo je to poanta da se praktično steknu i prostorni, materijalni, tehnički, kadrovski uvjeti, da se radi na modernizaciji postojećih programa redovnog obrazovanja, formalnog programa obrazovanja odraslih, ostalih formalnih i neformalnih vrsta programa, kako bi i naši učenici, svi budući polaznici praktično na neki način kroz te nove programe, kroz modernizirane programe dosegli onu razinu koja je potrebna lokalnom gospodarstvu i praktično bi se svi oni obučavali doista za realno tržište rada. Županice, vidjeli smo što je rekao ravnatelj tehničke škole, rekao je puno toga o projektu, o njegovom značaju, osobito za učenika, ali općenito razvoj gospodarstva. Što je još važno napomenuti kad govorimo o regionalnom centru kompetentnosti? Pa ja vrlo slobodno i odgovorno mogu reći da je to kruna našeg rada, pogotovo u obrazovnom sustavu. Dakle, tu je neposredna veza gospodarstva, potreba gospodarskog sektora za radnom snagom i odgovora obrazovnog sustava, pogotovo srednjoškolskog, na potrebe rada. Vidjeli smo ovdje su najavljena, znači, dva sektora, računarstvo i strojarstvo. Međutim, u prizemlju se nalazi i trgovačko-ugostiteljska škola. Dakle, ova tri smjera ili sektora, znači i sva ona zvanja koja proizlaze školovanjem djece u trogodišnjem i četverogodišnjem školovanju u regionalnom centru kompetencija su ono što treba tržište rada na području Karlovačke županije, ali i šire. Prečesto čujemo da se naša djeca školuju za burzu rada, a ne za tržište rada, i ovaj evropski novac će upravo biti uložen na način da napravi promjenu i da naša djeca nakon srednje škole, pogotovo u ovom strukovnom obrazovanju, mogu odmah ići
u rad i zapošljavanje i oni najbolji mogu naravno ići na viša ili visoka učilišta da bi stekli i diplome i tako se još bolje plasirali na tržište rada. Ja mogu spomenuti da još u Karlovačkoj županiji postoji četvrti centar kompetencije, to je u sektoru poljoprivrede. I mi smo, ja ne mogu reći, ali da, kao što sam i rekla i slobodno i odgovorno, mogu reći da smo maksimalno iskoristili ono što je tada Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije ponudilo srednjoškolskom obrazovanju da bi unaprijedilo školovanje i obrazovanje svoje djece. Nerijetko naše škole pohađaju djeca iz susjednih županija koje je upravo zato što pronalaze već i danas kvalitetu obrazovanja i mogućnost upisivanja u naše škole. Ovo će biti jedan dodatni, jak i snažan vjetar u leđa našim učenicima. Naravno, to moramo poticati i njihove roditelje da potiču svoju djecu da se upisuju strukovno obrazovanje zato što hrvatsko tržište upravo vapi za takvom radnom snagom. Takva radna snaga danas je em zapošljiva, ali i znatno bolje plaćena nego ranije i mislim da je to jedna dobra garancija i kvalitetna sigurnost da možemo govoriti i u kontekstu demografije i smanjenja iseljavanja sa naše područja, jer se i danas može naći kvalitetno i sigurno radno mjesto i na našem području. Ali Oružana je još uvijek srušena. Još ne vidimo konkretne radove, kada možemo očekivati početak radova, novu zgradu, a onda i sve ovo o čemu vi pričate. U ponedjeljak 22.11. upravo je bilo otvaranje ponuda za radove na Oružani. Evo danas kada se emisija prikazuje, još traje evaluacija pristigli ponuda. Ono što mogu reći, jer imala sam naravno uvida u pristigle ponude, da imamo postoji interes izvođača, ko će biti odabran, pokazat će upravo sam tijek odabira, moguće žalbe, ali ono što evo vjerujem da su i sve ponuđene cijene, postoji jedan mali odmak od procijenjene vrijednosti, ali da ćemo imati dovoljnu zatvorenu financijsku konstrukciju da se ugovor potpiše. S obzirom na dolazeću zimu, vidjet ćemo s obzirom na dinamiku radova da li će se izvođač već uvoditi u ovoj godini ili odmah nakon proteka zime. Evo, dolazimo nekako kraju emisije, pa bi sada bilo zgodno pogledati video koji smo snimili sa EU parlamentarcem Tomislavom Sokolom. On je zapravo ispričao, po njegovom mišljenju, najvažnije projekte na području Karlovca i Karlovačke županije, te kako Karlovačka županija stoji po pitanju izvlačenja sredstva iz EU fondova. Što se tiče europskih fondova, europski fondovi su izuzetno važni, oni mijenjaju Hrvatsku već godinama, ali sada se doista jako već vide i svi ti konkretni rezultati. Nažalost, svijest građana na razini cijele Europske unije važnosti fondova nije toliko izražena. Dakle, prema istraživanjima Eurobarometra iz 2019. manje od pola građana Europske unije su svjesni da oni postoje. A od onih koji jesu svjesni, njih preko 80% smatra da su oni izuzetno važni. I tu posebno ističem da većina ispitanika, dakle preko 90% kao glavni prioritet ulaganja iz europskih fondova shvaća ulaganje u obrazovanje, zdravstvo ili socijalnu infrastrukturu, okoliš, a posebno u one regije, u ona područja s visokom nezaposlenošću, odnosno one najslabije razvijene. Tako da europski fondovi su izuzetno važni, u Hrvatskoj vidimo njihove rezultate na svakom koraku, evo Pelješki most je možda najpoznatiji, ali ima toga puno od gradnje željeznica, autocesta, obrazovne infrastrukture, više od 500 vrtića se izgradilo ili se gradili obnovlja iz europskih fondova trenutno u Republici Hrvatskoj. Dakle, ti fondovi utječu na naš svakodnevni život, ali još uvijek je potrebno razvijati svijest o tome koliko su oni važni i da se svim zapravo možemo uključiti i prijavljivati projekte i na taj način mijenjati okolinu koju živimo. Ima nekoliko projekata u Karlovačkoj županiji koje bih izdvojio i koji su povezani s mojim radom u Europskom parlamentu, budući da sam tamo član odbora za regionalni razvoj koji se upravo bavi europskim fondovima, ali i član odbora za unutarnje tržište i zaštitu potrošača koji je glavni odbor za gospodarstvo i zato svi projekti koji su vezani uz gospodarstvo, poticanje poduzetništva su mi izuzetno važni. Upravo zbog toga bih istaknuo recimo projekt Nikola Tesla poduzetnički centar koji će ojačati tu infrastrukturu i stvoriti taj sustav pratećih usluga i omogućiti zapravo da se olakša poduzetnička klima i da naši građani mogu pokretati biznis. Dakle, ne samo raditi za poslodavca, nego da i sami mogu pokretati određeni posao i da svoje ideje koje imaju mogu razviti kroz tu jednu infrastrukturu koja im
se tu zapravo nudi. I mislim da je to izuzetno važno, jer samo bez, samo sa kvalitetnim poduzetničkim okruženjem i sa razvijanjem poduzetništva gospodarstvo može doista zdravo rasti. Dakle, da nije sve samo, da ne mislim se samo države i državnih investicija, nego da doista imamo i taj privatni sektor razvijen što više. I tu je Europska unija jako važna upravo u tom dijelu sufinanciranja ovog poduzetničkog centra kroz, ako se ne varam, oko 23 milijuna. Drugo što bih istaknuo kad govorimo o javnoj infrastrukturi, to je projekt revitalizacije vrelovodne mreže u gradu Karlovcu. Dakle, tu Europska unija sufinancira sa više od 100 milijuna kuna, koji nam je izuzetno važan zbog osiguranja sigurnosti, stabilnosti opskrbe energijom, ali isto tako i zbog cjelokupnog ovog zelenog plana, kako bismo doista mogli grad Karlovac učiniti zelenim gradom u punom smislu riječi. I treći projekt, recimo, koji bih tu istaknuo na razini županije, je regionalni centar kompetentnosti u strukovnom obrazovanju u podsektoru elektrotehnike i računalstva u zgradi Oružane u Karlovcu, gdje Europska unija sufinancira sa preko 25 milijuna kuna. Ovaj je projekt posebno važan jer sam prije odlaska u Europski parlament bio saborski zastupnik, član odbora za obrazovanje, ali isto tako i pomoćnik ministra znanosti i obrazovanja u Vladi Republike Hrvatske i upravo sam radio na ovom dijelu koji se tiče europskih fondova kako bismo te fondove iskoristili da maksimalno uložimo u naš obrazovni sustav i na taj način spriječimo iseljavanje mladih, a posebno ovaj dio koji znači povezivanje obrazovnog sustava i tržišta rada. Tu Hrvatska vrlo često, nažalost, šteka, o tome se puno govori i zato upravo taj sustav regionalnih centara kompetentnosti u strukovnom obrazovanju, čiji je cilj da upravo naše učenike pripremi za tržište rada u maksimalnom smislu, dakle, i da ih opskrbi upravo onim vještinama koje su danas potrebne da biste mogli uspjeti u gospodarstvu, to je ono što je izuzetno važno i takve projekte treba podržati. Dakle, to je recimo što se tiče županije. Što se tiče samo grada Karlovca, spomenuo bih obnovu brownfield lokacije nekadašnje Kina Edison, dakle u samom gradu Karlovcu, u samoj jezgri, koja je izuzetno važna zbog revitalizacije jedna najljepših starih jezgri gradova u Republici Hrvatskoj i što će itekako doprinijeti jačanju turističke ponude grada Karlovca. I pored toga također bih još istaknuo dva projekta isto tako vezana opet uz obrazovanje koje je baš ono moj sektor uži u smislu riječi, a to je unapređenje kvalitete predškolskog odgoja i obrazovanja i škola za sve uspomoćnike u nastavi. Dakle, kad govorimo o ulaganju u predškolski odgoj i obrazovanje, ključna stvar je da omogućimo višesmjenski rad u dječjim vrtićima kako bismo olakšali roditeljima kombiniranje tog osobnog i odnosno obiteljskog i poslovnog života. Što se tiče Karlovačke županije, Karlovačka županija jako dobro stoji, Karlovačka županija je među najboljima. Spomenuo sam neke primjere projekata, ali njih ima puno više, nisam ih naravno mogao sada navesti sve. I vjerujem da će kroz sva ta sredstva, rekordna sredstva koja su na raspolaganju za iduće razdoblje, moći napraviti golemi razvojni iskorak i postati doista županija koja je među najrazvijenima u Hrvatskoj, ali isto tako i u ovom zapravo dijelu Srednje Europe. Vidjeli smo što nam ima za reći EU parlamentarac Tomislav Sokol. Sada za sam kraj emisije molim prvo gospodina Kralja da nam kaže kako gleda na novu financijsku perspektivu i nacionalni plan oporavka i otpornosti. Ima li Karlovačka županija u pripremi dovoljno kvalitetnih projekata? Pa konkretno gledamo to kao na priliku i kao na izazov. Ono što se planira u novoj financijskoj perspektivi je zelena Europa, digitalna Europa, Europa utemeljena na inovacijama i na gospodarskom razvoju. Upravo na tragu onoga što je i zastupnik Sokol rekao, snažan gospodarski razvoj će biti temelj i pokretač svega onoga što može napraviti razliku. Tu govorimo, kada govorimo konkretno o Republici Hrvatskoj, što se naravno tiče onda i svih nas, je to je da imamo preko 25 milijardi eura na raspolaganju. Dakle, to je prilika. To je onaj dio koji se odnosi na priliku. Izazov, to je onaj dio koji nas čeka, gdje ćemo to morati znati iskoristiti. Ja. Dakle, upravo takav jedan veliki proračun je proizašao iz svih ovih nevolja koje su snašle zapravo cijeli svijet, gdje je zapravo kao posljedica pandemije gospodarstvo na razini svijeta je zapravo bilo nikad gore od Drugog svjetskog rata, što je naravno ponukalo i kad govorimo o Europskoj uniji, Europsku komisiju, parlamentarce i čelnike, odnosno oni koji su ispred svojih država, da potpuno novi
proračun naprave za sljedeću financijsku perspektivu. To nije bilo tako, iznosi su bili puno manji. Dakle, što se tiče tih 25 milijardi, oni su podijeljeni u novom višegodišnjem financijskom okviru na 14 milijardi i mehanizam za oporavak i otpornost koji odnosi nekih 9,9 milijardi eura. Kada govorimo konkretno o mehanizmu za oporavak i otpornost, od njega puno očekujemo. Karlovačka županija je u tom pogledu zapravo pripremila i kandidirala pod navodnicima preko 29 projekata vrijednih preko 173 milijuna eura. Dakle, to su projekti spremni, obzirom da će se ovaj mehanizam morati iskoristiti zapravo do kraja 2026. godine, što znači da nemamo vremena za projektne ideje, nego imamo samo vremena za one prave, spremne i konkretne projekte. Što se tiče višegodišnjeg financijskog okvira, ponavljam, sve ono što je digitalno, što je zeleno, bazirano inovacijama na gospodarstvu, sve ono što smo danas govorili o projektima koji su bili ovdje prikazani, imaju obilježje toga. Od regionalnih centara kompetentnosti koji idu na aspekt obrazovanja, od Nikola Tesla povijesničkog centra koji će dati podršku razvoju gospodarstva, do svih ovih projekata koje nam je gospodin Đuroković predstavio, koji se odnose na onaj okolišni dio, jeli zapravo zaštitu okoliša i prirode. Jel? Tako da puno toga nas očekuje, puno izazova, moramo raditi na apsorpcijskim kapacitetima, na znanjima i kada krenemo sa provedbom, da se to skupa kvalitetno radimo u što manje nekakvih financijskih korekcija. Gospodine Đurokoviću, Hrvatske vode imaju li u planu još neke projekte sad u ovom nadolazećem razdoblju? Evo, lako se nadograditi uz ovu izjavu. U biti gdje smo u vrlo zahtjevom razdoblju, dovršavamo operativni program 14-20, kreće novi 21-27, a istovremeno treba raditi nacionalni plan oporavka i otpornosti. Znači, na tri fronta moramo raditi iduće tri godine, s obzirom da ovaj prethodni operativni program zbog pravila N+3 će završiti 2023. Znači, pred svima nama su iznimno zahtjeva vremena. Izuzetno puno novaca je na raspolaganju. Primjerice, evo, projekti Plitvička jezera, više od 300 milijuna kuna. Trebalo bi ući u novi operativni program 21-27, gdje ćemo isto tako izgraditi gotovo 100 km novih kanalizacijskih kolektora, ponešto vodoopskrbe, dva uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. Znači, treba nastaviti dalje. Rekao bih isto tako, jedan od iznimno vrijednih projekata je vodoopskrba područja Rakovice i Plitvičkog jezera. To je konačno ćemo riješiti problem da ćemo sa Ličke Jasenice dovesti vodu u područje Rakovice i Plitvičkih jezera, smanjiti pritisak na jezero Kozjak. To su sve čudesne stvari, treba će možda izgraditi hidrotehnički tunel. U svakom slučaju, evo, ne nedostaje projekata. Na nama je da nastavimo raditi ovako kao i do sada. Potencijal je ogroman, zapravo treba izdržati nova tri kolosijeka. Ali zato tu smo svi zajedno da pokažemo da možemo više i bolje kada je najpotrebnije. Gradonačelniče, je li grad spreman? Jeste li spremni za novu financijsku perspektivu? Evo, ja ću se nadovezati na direktora sa kolosijecima. Znači, mi kad govorimo o EU novcu, ne valja, odnosno ne smijemo smetnuti suma da u ovom trenutku postoji projekt koji je sigurno jedan od najrazvojnijih projekata grada Karlovca, a to je drugi kolosijek Karlovac-Leskovac koji grade Hrvatske željeznice, HŽ infrastruktura, i to je isto europski novac. To je opet jedna od onih naših želja koja već je i u mirovini. Ali evo, taj projekt ide. Što se tiče grada Karlovca, ja mogu reći da smo mi na neki način nastojali pretpostaviti što nas čeka u novoj financijskoj perspektivi, i s te strane stvarno mogu reći da ljudi koji rade u odjelu za europske fondove, odnosno za razvoj grada, i generalna uprava je stvarno fokusirana na one prilike koje će nam se otvoriti. Osim ovih projekata koji su vezani za infrastrukturu, ja bih ovdje spomenuo da novi dječji vrtić u Lušiću i nova škola u Lušiću su dva projekta društvena koja moraju, odnosno jednostavno moramo tu priliku iskoristiti. Svako dijete bi onda imalo vrtić u gradu Karlovcu i sve bi škole bile u jednoj smjeni, što je jako bitno za razvoj i za organizaciju života u konačnici. Mi imamo dozvole za neke projekte koje su manje vrijednosti, konkretno za obnovu Trga Bana Josipa Jelačića. Nekako nam je ideja da kad završimo aglomeraciju, odnosno kad popločamo Radićevu, da i u taj dio uđemo. Postoji ta jedna ideja, ja ću je opet spomenuti, premda kažem, puno još mora
proći nekakvih i promišljanja i analiza na koji način i kako. I taj novi ITU nam je zanimljiv, to je ovaj dio vezan uz bazen. Sugeriraju mi da ga previše ne spominjem, ali evo, kao i sa geotermom, idemo i to raščlaniti do kraja, pa ćemo se odlučiti hoćemo, nećemo. Što se mene tiče, možemo i na referendum u gradu, hoće biti bazen ili neće biti bazen. Znači, europska sredstva, mogu reći da smo mi za njih spremni. Europska sredstva su namijenjena javnoj infrastrukturi koja u konačnici je i trošak. Ono što meni se čini da je jako bitno, to je da u ovoj novoj perspektivi mi budemo na raspolaganju privatnom sektoru, poduzetnicima, gospodarstvenicima, jer u konačnici oni s europskim novcem mogu stvarati nove vrijednosti i to je ono što mislim da je poseban izazov i za gradske uprave, ali i za njih sam. Gospođo Furde-Hajdin, što županija priprema, koji su projekti, koje projekte možemo očekivati u tom razdoblju? Pa vrlo aktivno sudjelujemo u svim radnim skupinama koje programira buduće financijsko razdoblje, upravo iz razloga da naši projekti koji već neki od njih imaju građevinske dozvole i čekaju na realizaciju budu prepoznati u budućim financijskim perspektivama. Dakle, i 7 godina i mehanizam za otpornost i oporavak i Panonska Hrvatska i ITU mehanizam, dakle, pa čak i razvojni sporazum koji evo danas nismo spominjali, jedan je vid suradnje Sisačko-moslavačke županije i vjerojatno Ličko-senjske županije, gdje ćemo opet morati surađivati i pronalaziti zajedničke vrijednosti i ciljeve razvoja. Ono što radimo, dakle, je nastavak ulaganja u obrazovanje. Osim grada Karlovca, postoji još nekoliko škola na području Karlovačke županije koje nisu u jednoj smjeni, koje očekuju dogradnju i tu već imamo građevinske dozvole, Ozalj i Ogulin konkretno. A neke od općinskih škola nemaju niti sportske dvorane i gradskih. I sportska dvorana je učiona, ali ujedno je i prostor kulturnog i društvenog života jednog mjesta. Prema tome očekujemo realizaciju u budućem financijskom razdoblju, ulaganja u zdravstvo, ulaganje u energetsku obnovu. Tu mogu, znači, dovršavamo zgradu hitne medicine u Vojniću, ali u Ozlju je jednako tako potrebno, ima građevinsku dozvolu, započet ćemo 22. sa izgradnjom, međutim, nadamo se realizaciji europskim novcima. Regionalni edukacijsko-stimulacijski centar hitne medicine u Karlovcu na području naselja Dubovac bi trebao biti jedna meka, ali i osiguranje onoga za što se zalaže Europa, to je sigurna Europa. Tu bih navela i skok, skladišno kompleks i obični kompleks za naše operativne snage, naše vatrogasce, HGSS i Crveni križ, ali uz naravno digitalizaciju i pametni vid i da budemo sigurni, znači uz sve ove naše ljude koji nas i ovako čine sigurnima. I naravno ne mogu izostaviti gospodarski sektor, ovdje bih u turizmu naglasila i istakla projekt Dodir civilizacija. Radi se o obnovi 9 starih gradova sa područja Karlovačke županije. Međutim, on, osim što je to obnova kulturne baštine i turizma, snažan upliv mora imati na gospodarski udio, posebno u poljoprivredi, koja bi između ostalo, znači, bilo prostor, znači, da se ono što se uzgaja na našoj zemlji može neposredno ponuditi našim turistima. I kad sam se već dotakla poljoprivrede, to su 3 projekta, klaonica i mljekara na području općine Krnjak i logistički distributivni centar za voće, povrće, industrijsku konoplju i žitarice na području Cetingrada. U ovom trenutku Karlovačka županija je investitor ovog projekta, međutim ja se duboko nadam da će to sutra prepoznati i privatni sektor i u okviru tih zgrada koje ćemo zajednički izgraditi i djelovati. Hvala. Poštovani gledatelji, nadam se da je ovo bila prilika da naučite nešto o EU projektima te kako oni polako, ali sigurno mijenjaju standard građana. Zahvaljujem se gostima u studiju i svima želim ugodnu večer. Laku noć.